krvno kolo koje se igra već drugu deceniju u Srbiji, dok kolovođa i diktator vrši egzorcir i isteruje zadnje dinare i evra iz džepova građana, ne tiče se jedne od narođene klasi. Dno koje se dokopalo vrha, zaboravilo je na blato iz koga je poniklo. Zaboravila je to ih prva dama Srbije, Tamara Vučić, rođena Đukanović, pa danas živi kao grofica sa neograničenim imetkom. Doći će v dan besa kad će Vučićev Disneyland biti srušen kao kula od karata i neće imati veze sa izborima i raznim službinim kolonama. Kako je od televizijske novinarke pristigle u Beograd sa periferije Loznice, gore pomenuta Tamara stigla dok prve dame Srbije, kako paradira po najvećim svetskim centrima. Čita napisane govore u prigodnim prilikama, kupuje u najskupljim buticima Njujorka i Pariza, druži se sa talogom iz 90-ih i navodno se bavi humanitarnim radom, ignoriše istinsku humanitarnu dramu koja se dešava u Srbiji. Sadašnja druga, supruga odlazećeg diktatora Aleksandra Vučića, Tamara, rođena Đukanović, kupila je neposredno nakon venčanja stan od 100 kvadratnih metara u kvartu Belvilf na Novom Beogradu. Kojim novcem, to niko od nadležnih, ne daj Bože, tužilaštvo, na primjer, nije istraživao. Jer, bivša televizijska novinarka, a kasnije zaposlena u Ministarstvu spoljnih poslova, nije mogla od redovnih primanja da ga kupi. Čudno ili ne, ali taj stan od 100 kvadratnih metara nalazi se vrata do vrata do one garsonjere veličine 30 kvadratnih metara. Vlasništvo Aleksandra Vučića U najgorem trenutku u novijoj istoriji iz Srbije, kad je narod doslovno gladovao i čekao da padnu bombe NATO pakta, Milošević je v režimi Aleksandru Vučiću dodelio stan veličine 118 kvadrata u bulevaru Mihajla Pupina na Novom Beogradu i u biznis centar da ga navodno otkupi 1998. godine. Ovaj trosoban stan na toj lokaciji danas košta blizu 300.000 evra. Kuća sa vinskim podrumom i parkom oko nje u Jajincima, sada već uveliko poznata kao okupljalište Vučićevih poslovnih, političkih i intimnih partnera, javnosti je dobro poznata. Manje je poznato i nedovoljno istraženo da je još 2014. godine došlo do kupovine takozvane pametne kuće sa bazenom u naselju Boleć, vlasništvo bivšeg francuskog ambasadora u Srbiji, a da se kao kupac za okruglo milion evra pojavio Aleksandar Vučić. Od tada do danas ostala su otvorena dva pitanja. Da li je ovaj diktator kupio ovu kuću direktno ili preko posrednika i da li je kupovao za sebe ili za člana svoje familije, kuma ili nekog sebi također bliskog. Kao što je poznato, Ovaj samodržac se razveo od sada pokojnik Senije i njegove bivše supruge, također televizijske novinarke još 2011. godine ponovo se venčao sa Tamarom Đukanović u decembru 2013. godine. Pomenuti stan u vlasništvu Tamare Udate Vučić od 100 kvadratnih metara kupila je kad je njen sadašnji suprug u prigrabio svu vlast. A tada je već bilo besmisleno postavljati pitanja otkud joj novac. Para ima, samo nam treba projekata. Shvatila je to i ova službena udavača iz Loznice. Njen najveći projekat, brak službeni, sa Aleksandrom, doneo joj je neograničene mogućnosti. Živi kao Imelda Marcos, supruga nekadašnjeg filipinskog diktatora. Ferdinanda Marcosa. Ništa manje od toga. Navodno se bavi humanitarnim radom, a radiotelevizija svakog radnog dana u jutarnjem programu doslovno prosi novac, navodno za potrebe Raško-Prizrenske eparhije na Kosovu i Metohiji, tačnije za narodne kuhinja za Srbe, uzgred manipulišući licima napuštene dece. Tako se ni kućni ljubimci u dekadentnom svetu današnjice ne hrani. Gospodji Vučić nije palo na pamet da ušeta u RTS i lično zamoli ovu sramotnu kuću u Takovskoj, a preko njih i Raško-Prizrensku eparhiju. Da ona i njen suprug prilože 1 milion evra za nezbrinute na Kosovu i tako zaostave rad narodnih kuhinja za Srbe ostale na otetoj zemlji. Umjesto toga, odala se ovozemajskim radostima, putuje, troši na najskuplje stvari, demonstrira svoju narcisoidnu ličnost i doslovno se u tome takmiči sa sebi sličnim Aleksandrom, opsednutim ludakom kome je potrebna dnevna doza TV obraćanja ili će već istog dana pasti u komatozno stanje. Ali prva dama jaše i dalje, pa je njena parada od New Yorka, Londona i Pariza strogo praćena u svim Vučićevim novinama i televizijama. Da nešto, ne daj Bože, slučajno ne propuste, to je otišlo toliko daleko da je Tamara Rođena Đukanović napravila savez sa bivšom novinarkom Vesnom Jugović, starom ratnom huškačicom koja je doslovno jahala topove i tenkove. Na brdima iznad Dubrovnika 1991. godine, a kažu dobro upućeni izvori i ponekog visokog oficira. Ta i takva Vesna Jugović prekrstila se u Vesnu da Vinča ne bi li dobila na umetničkom dojmu u međuvremenu se dokopala nekog doktorata, niko ne zna kakvog i koliko je koštao. Je li plaćen novcem ili uslugom? Na kriminalan način se dočepala još 90-ih godina licence za izbor mis sveta u Srbiji i uključila u svaku prodaju gdje god je mogla. I tu je bila protagonista brojnih skandala. Tamara Vučić, rođena Đukanović, prepoznala je u njoj nešto blisko, pa je 15. novembra 2023 godine podržala gospođu Da Vinča u organizaciji jedne skandalozne modne revije u Parizu. Sve se dešavalo u rezidenciji ambasadorke Republike Srbije u Francuskoj Ane Hrustanović u Parizu, gdje je održano nekakvo sedmo izdanje modne manifestacije Srbijan Fashion Day, autorkev Drvesne De Vinča Jugović, titulom, imenom i umetničkim dodatkom koju je podržala i Tamara Vučić. Ova navodna modna manifestacija dobila je za ovu priliku naziv Tesla Fashion, a predstavljene su kreacije također navodno inspirisane likom i delom Nikole Tesle četiri modna kreatora Ljubate Spasojevića, Mladena Milivojević Barona, Čuvenog Krojača Gaća za izvršno veće Vojvodine, Dejana Milosavljevića i Jelene Mandić Urijel, vrlo daljeg potomka čuvenog inženjera i pronalazača Nikole Tesle. Sve bi možda i prošlo nekako ispod radara da nije lik Nikole Tesle na ovoj modnoj reviji dodeljen manekenu koji je imao gay outfit, tačnije, polugo sa eksplicitno gay ponašanjem i isto takvom kreacijom koju je nosio. Ovo je odmah izazvalo reakciju upravnog odbora Tesla naučne fondacije TNF iz Filadelfije. Koji je objavio da povlači saradnju sa Vesnom Devinča zbog zloupotrebe Teslenog lika i dela na reviji u Parizu. Upravni odbor Tesla naučne fondacije iz Amerike posebnim saopštenjem ogradio se zbog ovih nedopustive zloupotrebe lika i dela našeg najvećeg naučnika. Ovo činimo stoga jer je idejni kreator modne revije Vesna Jugović zloupotrebila našu načelnu saglasnost u smislu saradnje, ali nas nije konsultovala. Niti rekla kako će izgledati modna revija u Parizu. Ovim putem javno povlačimo poziv i učešće modne revije autorke Vesne Jugović na konferenciji u duhu Tesle 2024. koja će se tradicionalno održati 13. januara 2024. godine u hotelu New Yorker na Manhattanu. Pisalo je u saopštenju Nikole Lončara osnivača i predsjednika Teslene naučne fondacije TNF iz Filadelfije, Amerika. Nedopustivo je naime, a o tome svedoče fotografije, da se na modnoj pisti u rezidenciji naše ambasade pojavi nekem koji stasom i visinom zaista podsjeća na Nikolu Teslu, a da bude obučen u toga kreaciju sa obnaženim ramenima i grudima. I sa nakitom, ogrlicom, Duboko smo razočarani što je ime, lik i delo Nikole Tesle bilo zloupotrebljeno na reviji mode u Parizu od strane Vesne Jugović, pa se na svaki način ograđujemo od dalje saradnje. I dok se jedna stara udbaška kreatura sa titulom Ndrfe, u pratnji juz v podršku prve dame Srbije, odlično zabavljala u Parizu, sprdajući se sa Nikolom Teslom istog tog dana počela je masovna zamena srpskih automobilskih tablica za one kosovske, u opštinama gde žive preostali Srbi na Kosovu i Metohiji. Vlada Albina Kurtija 30. novembra je donela odluku da ne vršiju pritisak, nego je produžila na dve nedelje da to Srbiju obave, čime će i posljedni tragovi države Srbije na Kosovu i Metohiji prestati da postoje. Ostaće srednjovekovni manastiri, a hoće li ostati Srbi kad se osveste šta im je Aleksandar Vučić uradio, veliko je pitanje, spc ima pametnija posla. Predlaže se izgradnja crkve usred studentskog grada na Novom Beogradu. Malo su omladinu fanatizovali, treba još, Vučićevi aktivisti ulaze u zgrade, dolaze na vrata građanima, u rukama nose ukradene tuđe lične podatke, uznemiravaju građane i pitaju stvari koje su zakonom zaštićene kao privatne. Odlučili su da Srbiju vrate u 14. vek po svaku cenu. Jedino u atmosferi mračnog doba se dobro snalaze, dva nedavno poginula radnika pala sa skele gradilišta u Nišu, bili su u odmaklim godinama, jedan je imao 71 godinu, Drugi 64 godine. To je slika Vučićeve Srbije, surove, podle, podmukle diktature. Imali neko da ustane u Skupštini Srbije i kaže Vučiću i njegovim saborskim zastupnicima. Ono što je kazala hrvatska levičarka Dalija Orešković HDZ-u u Saboru Hrvatske je Bando prokleta, platit ćete za ovo. Objavio Luka Mitrović.